Za početak, skriva se prezime kako moje, tako i suprugovo, a mi smo ujedno i osnivači i vlasnici tvrtke Veturelli, koja je u međuvremenu ipak izrasla u malo veći broj ljudi, pa danas kada pričamo o Veturelliju pričamo ipak o jednoj konzultantskoj inovativnoj kompaniji koja u sebi ima 5 zaposlenih i koja pomaže organizacijama kroz ove izazove digitalnog doba. U javnom prostoru se jako puno priča o organizacijskoj kulturi i vidim jako puno toga da se i pokušava i riješiti, traže se i rješenja i konzultante. Međutim, istovremeno ono što vidimo da se puno više obraća pažnja na rješavanje nekakvih simptoma nego uzroka. Jer ako pričamo o, na primjer, angažiranosti zaposlenika ili da ne postoji nekakva komunikacija i slično, nije problem i ne može se raditi samo na simptomu toga, nego se mora ići pronaći koji je uzrok. A uzroci leže više u organizacijskoj strukturi, znači u nekakvom organizacijskom dizajnu. I zato smatram da tu imamo jako puno zabluda kada pričamo o organizacijskoj kulturi i kada neko dođe i kaže, mi to možemo riješiti. Pa zabluda se ne može organizacijska kultura sa nekakvim možda fan aktivnostima ili sa nekakvim rješenjima, radionicama riješiti, već da se mora ići gledati kako su procesi unutar kompanije posloženi. Jer ne možemo tražiti, na primjer, danas i sa pojavom startup scene, i ako pričamo, na primjer, o Silicijskoj dolini koja je pokrenula cjelokupnu tu nekakvu pomodnost tog pojma startup scene i poduzetničkog duha, dešava se da se od zaposlenika traži isto takav nekakav stav. I sada ako zaposlenik počne nešto i raditi i želi biti poduzetan, primi odgovornost, međutim naiđe na nekakve zidove unutar organizacije jer procesi nisu prilagođeni, oni bivaju samo duboko frustrirani. Znači, nije rješenje u tome da im se preda nešto kao šminka, nego da se pogleda ujedno i procese koje imamo unutar kompanije kako bi se mogla mijenjati i organizacijska kultura. Jer za mene je u biti organizacijska kultura samo sjena organizacijskog sustava koji postoji. Možemo pričati sada idealistički, a možemo pričati ono što je na neki način realnost na tržištu. Ako idemo razgovarati idealistički, mora se ljude uključiti u proces svih tih promjena koje se donosi. To znači da i oni budu sami sukreatori svega toga što se dešava. I zato danas vidim velike prepreke u biti u hijerarhijskim sustavima i jedino kao odgovor na kompleksnost doba u kojem se nalazimo vidimo u agilnim organizacijama. Ali kad pričamo o agilnim organizacijama, ne mislimo o nekakvom eksperimentalnom agilnom timu koji se nalazi izoliran od ostatka kompanije ili nekakvim pilot projektima, nego stvarno da cjelokupna organizacija je posve drugačije posložena, znači što se tiče same strukture. Jer unutar te strukture, kada ljude uključite u cjelokupni taj proces, onda otpora nema. Znači, otpor jednostavno nestaje. Realnost je druga. Znači, imamo hijerarhijske sustave koje je jako teško slomiti, radi se na principu command and controla. I sada je pitanje, ok, kako u tom okruženju, znači, na te promjene, ili smanjiti možda otpor prema tim promjenama koje se nalaze. Opet je ključ samo u komunikaciji. I zato smo se mi kao tvrtka upravo našli u tom dijelu komunikacije, kolaboracije i inovativnosti. Vrlo zanimljivo pitanje, jer u biti sa hrvatskim kompanijama smo intenzivnije počeli raditi tek možda prije nekih godinu dana. Mi smo zbog naše i prošlosti i iskustva koje smo imali i suprug i ja, znači dolazimo baš iz multinacionalke, radili smo dosta i to što ste rekli na njemačkom području i drugim različitim državama, tako da su nas nekako prirodno i te kompanije više zapošljavale, jer smo bolje smogli možda prilagoditi na sve potrebe koje oni imaju, znači u lokalizaciji njihovih strategija, lokalizaciji nekakvih komunikacija i slično. U hrvatskim kompanijama ono što smo primijetili da postoji velik interes, velika znatiželja, znači sve što ima veze sa, na primjer, i sa agilnošću, sve sa tim nekakvim novim sustavima, to im je vrlo uzbudljivo i puno su kraći putevi odlučivanja i možda čak mislim da postoji nekakva puno veća nota ponosa
Znači, ako vi sami stvarate nešto na tržištu i pogotovo još ako ste u nekakvom proizvodnom dijelu, osjeća se jedna sasvim druga vibracija. S druge strane, pak u ovim multinacionalkama, ako pričamo o njima, primjećujemo da su oni puno senzibilizirani na pojam, na primjer, i agilnosti i potreba, znači, kompleksnosti tržišta i svjesni su tih nekakvih promjena. Oni su sami već u tim nekakvim promjenama i njihove su potrebe nešto drugačije. Za njih je uvijek ono, ok, kako ćemo na brzinu provesti tu prilagodbu onoga što tvrtka majka spušta dolje na tvrtke kćeri. Vidim više različitih nekakvih izazova. Jedno je definitivno sa promjenom iskustva i znanja koje će se trebati, jer obrazovni sustavi ne iznjedruju dovoljno kadrova koji bi tom brzinom mogli odgovoriti na zahtjeve tržišta. Tako da će borba za talentima biti još žešća. To svakako ako pričamo baš u segmentu, ne znam, nekakvih ljudskih resursa. S druge strane pak mijenjat će se i radno okruženje, imamo tu automatizaciju i robotizaciju. Međutim, ne onako kako se možda i pričalo i smatralo donedavno, jer kako je pokazalo jedno veliko istraživanje, jedan članak koji je izašao u Toyoti upravo u Njemačkoj prije nekoliko tjedana, oni su bili krenuli u taj proces robotizacije i došli su, pretpostavlja se, do nekih 10%. Međutim, pojavili su im se dosta greške unutar tvornice i onda su poslali svoju ekipu da putuje po cijelom svijetu, po njihovim proizvodnim pogonima i našli su rješenje u Brazilu. Zašto u Brazilu? Zato što oni još nisu robotizirali u toj mjeri, dosta je niska cijena radnog sata. I shvatili su da bez čovjeka neće ta robotizacija ići, jer onaj input koji su dali uvijek će dati isti output. I treba ipak kreativnost čovjeka koji će na neki način sve te izazove na putu tih robota umanjiti. Tako da su oni vratili opet ljude u te određene pogone, a na primjer drugo jedno vozilo koje oni rade, Mirai mislim da se zove, 7000 komada ih godišnje radi, oni ih kompletno ručno sklapaju. Znači, čovjek je i dalje prisutan i doći će do nekakvih promjena, ali ne onako kao što su trendovi do sada pokazivali. Ključ je u svemu opet u čovjeku, u njegovoj kreativnosti.